Crvena ruža i toho roku bude tirovac dva dnji, a otrimaš od 28. i 29. junija na dvoh lokacijoh. Na pijatok 28. junija na 17. hodzinu u školskim dvore počinje muzično-tanječna manifestacija za dzeci Črvene pupče, na ktorim patrače hodni čuc novi kompoziciji za dzeci, da skelju špivanki zos sprešlih manifestacijoh, jak i nastupi zacinskih tanječnih ansambloh zos ruskog kerestura, djurdjova, Kocura, Mikloševcoh i Verbasu. Isti večer na 21 hodin u Dome kulturi bude otvorena vistava fotografijoh Maji Orihan, a potim od 21. 30. hodin bude otrimana Červena ruža. Na ruži še budu zmahac u novih kompozicijoh, a tiš tak i za najkraši dzivotski i leginski hlas, a bude dodzeljena i nahrada za cali nastup. Na sobotu 29. junija na Bini u školskim dvore budu otrimani od Huki Rovnjini, za še predstavija ruski tanječni ansambli i špivatski grupi iz naših mestoh. Того вечора наступя і гості – ансамбл танцю Галичанки з Львова з України. У обидвох днях після програми буде організована і музика за розвагу. На суботу на 10 годин рано отримаше керестурський саям і турніру відбойки, поведене на вчорайшій схадській.